Svaki video započinjem opisom slastice koju pripremam i kojim lijepim snimkom. No ovoga puta sam se morala osvrnuti na zanimljivu priču ove slastice. U zadnje vrijeme po Instagramu viđam slatko pecivo sa punjenjem od krem sira i voća. Odmah me podsjetilo na nešto. Stari recept iz Češke, odnosno Morave, koji je nekada izgledao skromnije. Češki su ga imigranti donijeli u Ameriku, točnije u Teksas, i tamo ga proslavili pod nazivom Čeh kolače. Dugo vremena poznat samo u Teksasu, desert su zamijetili pekari influenceri u potrazi za novim sourdom receptima. Zamijenili su tradicionalne nadjeve za neki nešto ljepše, ali to je u suštini to. A upravo je sada vrijeme da isprobate ovaj recept. Vrijeme žetve, kada se i tradicionalno spravljao i nudio ovaj kolač žeteocima, a pratio je uz buhtle i savijače svake žetvene svečanosti od davnina. Već znate da ćemo prvo napraviti veliki slatki kvas. U posudu ćemo staviti 200 g šećera, a zatim 200 g našeg kvasa, 50 g vode i malko ćemo sve razmutiti, a zatim dodati 100 g glatkog brašna. Dobro ćemo promiješati, a zatim staviti natrag u posudu za dizanje. Ja ću ovakvu posudu kako bi mogli pratiti porast volumena. Prekrijat ćemo i čekati. Kada je kvas spreman, otprilike nakon 6 sati, zamjestit ćemo glavno tijesto. 500 g brašna, od kojih je 300 g manitobe, a 200 g glatko brašno. Stavimo u posudu miksera, a zatim i sav utrostručeni kvas. Zatim 60 g smeđeg šećera, ovaj puta je to demerara, 2 cijela jaja, nešto su manja pa zajedno imaju 100 g, i jedan žumanjak, a bjeljanjak sačuvamo za nadjev. Zatim dodajemo 50 g kiselog vrhnja, 12% masti i 130 g mlijeka za početak. Prebacimo u mikser i zamiješamo da se sjedini. Ukoliko vam na dnu ostaju mrvice koje se nikako ne mogu spojiti, dodajte još malo mlijeka, samo žličicu ili dvije. Tijesto ostavimo još pola sata radi autolize, a za to vrijeme pripremimo 110 g maslaca da omekša na sobnu temperaturu. Nakon pola sata mijesimo tijesto i dodajemo prstohvat soli, oko 5 g. Nakon nekog vremena dodajemo maslac malo po malo. Sada kada je vruće vrijeme, maslac se teže dodaje, no polako ispojit će se. Preokrenimo malo na pola miješanja. Kada tijesto bude glatko, miješanje je gotovo. Vratimo ga u posudu i stavimo da se diže na sobnoj temperaturi. Ovo tijesto je bilo otprilike 5 sati na sobnoj temperaturi, no svi su mokri sastojci bili iz hladnjaka, tako da se tijesto tek lijepo aktiviralo, skoro pa udvostručilo, i time će nam biti brže i lakše sljedeći dan. A sada ćemo ga staviti u hladnjak da prenoći. Sljedeće jutro ćemo ga izvaditi iz hladnjaka i izvagati. Trebali bi imati otprilike 19 komada od 60 g. Nakon što raspodijelimo tijesto, oblikujemo ga u kuglice koje zatim spljoštimo na debljinu 1 cm. Tijesto je jako bogato i mnogo je lakše raditi dok je hladno. Svakako lagano pobrašnite dok oblikujete. Stavimo ih na papir za pečenje. Ostavite im dovoljno mjesta kako im se ne bi pokvario oblik kada narastu. Ova količina će napuniti 2 lima. Prekrijemo ih i ostavimo da se dižu. Ovih ljetnih dana u mene u kuhinji ima otprilike 25 do 26 stupnjeva, pa nema potrebe za dogrijavanjem. Polako pred kraj možemo početi pripremati nadjeve. Prvo ćemo napraviti posip od šećera, i to tako da u istim omjerima pomiješamo šećer i brašno, a zatim i prelijemo otopljenim maslacem. Promiješamo da se sjedini, a zatim ostavimo hladiti sa strane. Sljedeći nadjev će biti onaj od sira, no mi ćemo umjesto krem sira koristiti original svježi sir, odnosno tvaroh, 300 g sira i 50 g šećera, a zatim i onaj sačuvani bjeljanjak od jučer. I na posljedku naribamo koricu jednog limuna. Dobro ćemo isjeckati u multipraktiku kako bi dobili glatku mazivu teksturu. Ovako izgleda tijesto kada je naraslo. A zatim pripremimo grabilicu za juhu i pobrašnimo ju te njome utisnemo tijesto kako bi napravili mjesto za nadjev. Svakako pobrašnite dobro da se ne bi tijesto strkalo. Zatim podijelimo namaz od svježeg sira i lijepo ga raširimo. A zatim na njega stavimo voće. Kod mene su to breskve i kupine, a u Češkoj bi se stavile višnje. Kod nas su višnje već prošle, no ondje je nešto hladnije pa ih još ima za vrijeme žetve. Na drugi lim ću staviti pekmez. Tradicionalno ide pekmez od šljiva, a ja imam već ovogodišnji pekmez od šljiva đanarika ili ringle. Inače, u originalnim receptima se koristi i nadjev od maka, pa su kolači karakteristično crno-bijeli. Na voćni dio ću dati i šećerni posip.
Stavimo na pečenje u zagrijanu pećnicu na 200 stupnjeva. Stavila sam oba lima u isto vrijeme. Gornjem je trebalo 25 minuta da bude pečen, a onom donjem 30 minuta. Ohladite koliko uspijete čekati, a zatim je najbolje uživati u njima svježima. Prebogato tijesto i osvježavajuć kremast nadjev. Slatko voće. Svakako probajte. A ako probate, javite mi utiske i vidimo se u sljedećem videu.